Noge su jedan od najvažnijih dijelova tijela za gimnastiku, jer iako ih se ne koristi na svim spravama za cijelu vježbu, ali uvijek su važne za doskok, jer na svakoj spravi imamo saskok i važno je zato imati jake noge da bi doskočili, a posebno su važne noge na parteru i preskoku, gdje zapravo većinu radimo na nogama, i da bi te sprave mogli raditi kako treba i da bi ih mogli raditi sa sigurnošću, potrebno je imati jake noge. U ovom videu pokazat ću ti neke najbolje vježbe koje su dobre za sigurnost prvenstveno koljena, ali zapravo i cijelih nogu, jer koljena su zapravo ti zglobovi koji najviše trpe u doskocima i zato je jako važno imati čvrste mišiće koje drže koljena da bi mogli sa sigurnošću doskakati i raditi zapravo teške elemente. Dakle, prva vježba koja je jako dobra za jačanje koljena je podizanje prstiju dok stojiš na petama, takozvani tibialis, odnosno mišići pokosnica. Zapravo ti mišići drže koljeno sa prednje i sa donje strane i oni su zapravo mišići kojima se radi odraz većim dijelom i oni su jako važni za sigurnost koljena. Dakle, trebaš se nasloniti na zid, stati nogama što dalje možeš, jer što dalje staneš to je vježba teža, i podižeš prste dok stojiš na petama. Tako ćeš najbolje aktivirati ove mišiće i radi ovu vježbu dok god ne osjetiš bol, ali onda još napravi nekoliko ponavljanja kroz bol, jer tako ćeš najbolje aktivirati te mišiće i najbolje ih ojačati. Druga vježba koja je jako dobra za sigurnost i jačanje koljena su čušnjevi, dakle obični čušnjevi koje se može raditi ili bez utega ili sa utezima, sa opterećenjem. Naravno, sa opterećenjem još bolje, još kvalitetnije, ali za početak obični čušnjevi sa vlastitom težinom su savršeni. Naravno, treba ih raditi pravilno i da se dobro aktiviraju mišići svi koji rade, dakle mišići oko koljena, kvadriceps i naravno gluteus. I opet preporučam da se radi dok ne osjetiš bol i onda još kroz bol 10-15 ponavljanja, jer tako ćeš dobiti najbolji efekat. Iduća vrsta čušnjeva, odnosno treća vježba, su takozvani bugarski čušnjevi. Dakle, potrebno je stati na jednu nogu, a iza sebe imati nekakvo povišenje na koje ćeš staviti zadnju nogu. I dakle, radi se prvo na jednoj, onda na drugoj nozi. I ono što trebaš raditi je dok ti ova noga na povišenju, radiš čušnjeve, spuštaš se i podižeš se. I ova vježba sjajno aktivira te mišiće iznad koljena i zapravo najbolje je za osiguravanje i stabilnost koljena. Iduća vježba koja je jako važna za stabilnost i čvrstoću koljena je jačanje zadnje lože, a postoji jedna jako dobra vježba za to. To je dakle da legneš na leđa, trebaš imati nekakvu podlogu koja može kliziti po podu. Dakle, to može biti ili nekakva krpa, ručnik ili nekakva strunjačica što imaš da može kliziti. I kada legneš na leđa, pružiš noge, staviš pete na tu podlogu i onda zapravo privlačiš se tako da kvrčiš noge i pružaš noge i s tom vježbom sjajno aktiviraš mišiće lože i jačaš te zadnje mišiće na nogama i oni su jako važni za sigurnost i čvrstoću doskoka da bi mogao zapravo imati stabilnost koljena sa svih strana. A postoji također i još jedna varijacija čušnjeva koja je jako dobra da se radi, a to su zapravo čušnjevi sa dvostrukim sjedanjem. Dakle, kada se spustiš u čučanj, napraviš lagano ustajanje, ali odmah se spustiš dole i opet se podigneš gore. Dakle, dva puta zapravo sjedneš kada se jednom spustiš. I ta vježba je jako dobra da ojačaš te mišiće oko koljena i da zapravo stvoriš nekakvu stabilnost kada se priprema za doskok, jer ova vježba zapravo radi tu nekakvu radnju koja se odvija tokom doskoka i tako se zapravo jačaju mišići koji te drže kad doskačeš, tako da bi imao kvalitetniji i sigurniji doskok. I posljednja vježba koja je po meni i najbolja za sigurnost i stabilnost koljena je takozvani sisi squat, odnosno sisi čučanj, ali taj čučanj se radi uz pomoć nekakvog zida, dakle da se pridržiš za nešto, i radi se na način da gornji dio tijela, posebno u kukovima, moraš biti ravan i spuštaš se tako da kvrčiš koljena i guraš ih prema naprijed i onda se isto tako i vraćaš gore. Dakle, ova vježba je poprilično teška kad ju radiš prvi puta, tako da nemoj odmah ići preduboko, dakle do poda, nego se spusti koliko možeš i vrati gore, ali pazi da si ravan u kukovima i da radiš ovu vježbu u potpunosti pravilno. Naravno, postepeno ćeš se spuštati skroz do dolje i zapravo bi trebao osjetiti lagan, ugodnu bol u mišićima, dakle iznad koljena,
i u cijelom zapravo kvadricepsu. Ova je vježba meni najdraža i najbolja za stabilnost i jačanje koljena i zapravo kad sve ove vježbe radiš zajedno u jednom nekakvom treningu, moćeš i dobit ćeš zapravo najbolju sigurnost i stabilnost koljena i samim time najjače moguće noge da radiš najbolju gimnastiku što možeš. Evo, ja se nadam da je ovaj video bio koristan, da su ove vježbe bile neke nove za tebe, da si dobio neke nove ideje i da će ti pomoći da napreduješ još više u svojoj gimnastici. I naravno, napiši mi u komentar koja ti je najdraža i najbolja od ovih vježbi. Hvala ti puno što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.